tako da uzimaju čak i po 50% od njihove zarade. A to je to što na kraju baca ljagu na nas koji smo stvarno licencirani, koji radimo po kodeksu FIFA, po kodeksu Hrvatskog nogometnog saveza, čiji smo i dio. Mirsad Kerić jedan je od prvih posrednika u Hrvatskoj s FIFA-nom licencijom. Tvrdi i šalje apel medijima i javnosti da se mora razlikovati takozvane menadžere od licenciranih posrednika u transferima nogometaša. Taj termin menadžer je u stvari termin za ove takozvane divlje menadžere. Mi smo samo posrednici nogometaša. Znači, mi posredujemo kod igrača u transferu, a nismo vlasnici igrača. A ovi takozvani divlji menadžeri, oni su vlasnici igrača jer oni s njima potpisuju robovlasničke ugovore u kojima su oni njima obavezni plaćati neke nadoknade, čak svoju cijelu karijeru. Recite nam koliki je omjer u Hrvatskoj, znači oni koji imaju licenciju i koji nemaju? To je dobro pitanje na koje je teško odgovoriti, ali ja mislim da je čak omjer 1:1000. Jer u Hrvatskoj trenutačno imate samo 48 ovlaštenih posrednika u transferu. A ovih divljih menadžera možda i 5-6 tisuća, ne znam i sam koliko. Činjenica da kod nas ima samo 48 licenciranih posrednika, neupućenima će možda zvučati pomalo nevjerojatno. No ako znamo da je pri izdavanju licencija FIFA iznimno rigorozna, nije ni čudo što je u posljednjih 10 godina samo 38 Hrvata dobilo dozvolu da na legalan način može sudjelovati u transferima. Unatoč tomu, javnost često nogometne posrednike veže uz nogometnu mafiju. To ne odgovara istini, kaže Kerić. Evo pogledajte sami, navodno je na ovim našim prostorima bilo namješteno preko 100 utakmica. U Njemačkoj je namješteno preko 200 utakmica u kojima je sudjelovao taj famozni gospodin Šapina. A u nijednom od tih slučajeva se ne spominje niti jedan ovlašteni posrednik u transferima. Kako Hrvat, tako Njemac, Talijan ili ne znam nijako. Što znači da ipak ta branža naša nije toliko crna i nije toliko mutna kao što se to nekada predstavlja u medijima ili ljudi između sebe o tome pričaju. Prema pravilnicima FIFA, posrednik s igračem može sklopiti ugovor na najviše 2 godine. Zarada na eventualnom transferu ne smije biti veća od 15%. Cijenu igračima podiže ne samo igranje za klubove, nego i pozivi za nacionalne selekcije. Kada se vatreni nisu plasirali na posljednje svjetsko prvenstvo, zli jezici govorili su da menadžeri sastavljaju reprezentaciju. Ova ekipa koja vodi trenutačno našu A selekciju, gospodin Slaven Bilić, Asanović, Nikola Jurčević, Prosinečki, oni su svi na svojim leđima napravili karijeru. Znaju kako je teško napraviti karijeru, kako je teško doći u reprezentaciju. I ja mislim da oni jako detaljno analiziraju svakog igrača prije nego što ga pozovu u A reprezentaciju i ne vjerujem da se to njima može desiti. Najvažnije je, kaže Mirsad Kerić, da se roditelji, pogotovo mladih igrača, informiraju tko s njima stupa u kontakt. Jesu li to licencirani posrednici ili divlji menadžeri koji će njihovo dijete pa i njih pretvoriti u moderne robove. Bilo je sve u prvom dijelu emisije Hrvatska uživo. Nakon vijesti za 15 minuta bit ćemo s vama. Ostanite jer slijedi. Od kućanice do trkača.